Prije nekoliko godina nakon dugogodišnjeg čekanja, dovršeno je parkiralište za stanare Strossmayerove ulice od 9 do 17. Svi su bili sretni. Ali onda, budući da je parkiralište bilo otvoreno na oba kraja, vozači, posebno vozači autobusa i kamiona, počeli su koristiti parkiralište kao prečicu, umjesto da koriste odgovarajuće ceste. Tako svakodnevno nanosimo štetu našim vozilima i moguće ozljede djece i ratnih vojnih invalida koji žive u ovim zgradama. Molimo poduzmite korake da ili blokirate otvoreni kraj ili da usporite vozila koja naše parkiralište tretiraju kao autocestu.